Hello! This is the video for improving your listening skills in the Croatian language. The story is adjusted to the basic to the intermediate level. Listen to the first, fast reading, which is actually normal speaking speed. Try to answer the questions. If you're not sure about the answers, listen to the second, medium speed reading, and answer the questions again. If you're not sure, listen to the third, slow reading. Only the third reading has a transcription and English subtitles. Don't forget to set them. In the end, check the correct answers to the questions. And the questions are: pitanja su: koje kućne ljubimce ima susjeda s prvog kata? Koliko djece imaju roditelji Kovačić s drugog kata? Što je po zanimanju susjed s trećeg kata? Što su Rudolf i Zlatka, susjedi s četvrtog kata, radili prije mirovine? S kim pripovjedačica često ruča? I zašto se pripovjedačica budi u 5 sati ujutro? Ready? Good luck! First reading. Fast. Živim u velikom gradu. Živim u zgradi s 5 katova, peterokatnici. Imam dobre susjede. Na prvom katu živi teta Ljubica. Ona ima 68 godina i u mirovini je. Prije je radila u banci. Ima jednog psa i jednu mačku. Svaki dan šeće psa u 5 sati popodne, ali i mačka trči za njima. Trči do kraja ulice i tada se okrene i vrati kući. Na drugom katu živi obitelj Kovačić. Roditelji Marija i Fran imaju sinove Mirka, Krešu i Martina. Mirko ide u srednju školu, a Krešo i Martin idu u osnovnu školu. Često ih vidim u dvorištu. Obično igraju nogomet ili košarku. Ponekad su preglasni, pa im susjed s trećeg kata viče kroz prozor: dečki, tiše, ometate me. Ometaju ga jer je taj susjed s trećeg kata umjetnik, slikar. Svaki mjesec organizira izložbu svojih slika. Treba mu tišina da dobije inspiraciju za nove slike. Zato se ljuti kad su dečki glasni u dvorištu. Na četvrtom katu živi bračni par Rudolf i Zlatka. Oni su umirovljenici, baš kao i teta Ljubica s prvog kata. U mladosti su radili kao prodavači. Imali su svoju trgovinu. Nemaju djece. Izgledaju sretni. Uvijek idu svugdje zajedno. U šetnju, u trgovinu, na putovanje. Imaju stari auto iz 1968. godine. Kažu da ga ne žele mijenjati, iako je star. Teta Zlatka voli peći kolače. Kad prolazim po hodniku, osjetim miris njezinih svježih kolača. Teta Zlatka voli peći kolače, a teta Dragica s 5. kata, gdje živim i ja, voli kuhati specijalitete. Dragica živi sama, pa me često pozove na ručak. Vrlo rado. Kažem joj svaki put. Nikad ne odbijam. Teta obično kuha tjesteninu na talijanski način, meso u umaku od špinata
i salatu od krastavaca i rajčice. Nakon njezinog ručka sam uvijek sita. Dragica i ja živimo na zadnjem katu, ali imamo susjede i iznad nas golubove. Te ptice žive ispod krova moje zgrade. Ne volim ih jer rade buku. Već u 5 ujutro se probude i rade zvukove. Gugu, gugu. To me probudi i više ne mogu spavati. Second reading, medium. Živim u velikom gradu. Živim u zgradi s 5 katova. 5-katnici. Imam dobre susjede. Na prvom katu živi teta Ljubica. Ona ima 68 godina i u mirovini je. Prije je radila u banci. Ima jednog psa i jednu mačku. Svaki dan šeće psa u 5 sati popodne, ali i mačka trči za njima. Trči do kraja ulice i tada se okrene i vrati kući. Na drugom katu živi obitelj Kovačić. Roditelji Marija i Fran imaju sinove Mirka, Krešu i Martina. Mirko ide u srednju školu, a Krešo i Martin idu u osnovnu školu. Često ih vidim u dvorištu. Obično igraju nogomet ili košarku. Ponekad su preglasni, pa im susjed s 3. kata viče kroz prozor. Dečki, tiše, ometate me. Ometaju ga jer je taj susjed s 3. kata umjetnik, slikar. Svaki mjesec organizira izložbu svojih slika. Treba mu tišina da dobije inspiraciju za nove slike. Zato se ljuti kad su dečki glasni u dvorištu. Na 4. katu živi bračni par Rudolf i Zlatka. Oni su umirovljenici, baš kao i teta Ljubica s 1. kata. U mladosti su radili kao prodavači. Imali su svoju trgovinu. Nemaju djece. Izgledaju sretni. Uvijek idu svugdje zajedno. U šetnju, u trgovinu, na putovanje. Imaju stari auto iz 1968. godine. Kažu da ga ne žele mijenjati, iako je star. Teta Zlatka voli peći kolače. Kad prolazim po hodniku, osjetim miris njezinih svježih kolača. Teta Zlatka voli peći kolače, a teta Dragica s 5. kata, gdje živim i ja, voli kuhati specijalitete. Dragica živi sama, pa me često pozove na ručak. Vrlo rado, kažem joj svaki put. Nikad ne odbijam. Teta obično kuha tjesteninu na talijanski način, meso u umaku od špinata i salatu od krastavaca i rajčice. Nakon njezinog ručka sam uvijek sita. Dragica i ja živimo na zadnjem katu, ali imamo susjede i iznad nas golubove. Te ptice žive ispod krova moje zgrade.
Ne volim ih jer rade buku. Već u 5 ujutro se probude i rade zvukove. Koko, koko. To me probudi i više ne mogu spavati. Third reading, slow. Živim u velikom gradu. Živim u zgradi s 5 katova, 5-katnici. Imam dobre susjede. Na 1. katu živi teta Ljubica. Ona ima 68 godina i u mirovini je. Prije je radila u banci. Ima 1 psa i 1 mačku. Svaki dan šeće psa u 5 sati popodne, ali i mačka trči za njima. Trči do kraja ulice i tada se okrene i vrati kući. Na 2. katu živi obitelj Kovačić. Roditelji Marija i Fran imaju sinove Mirka, Krešu i Martina. Mirko ide u srednju školu, a Krešo i Martin idu u osnovnu školu. Često ih vidim u dvorištu. Obično igraju nogomet ili košarku. Ponekad su preglasni, pa im susjed s 3. kata viče kroz prozor. Dečki, tiše, ometate me. Ometaju ga jer je taj susjed s 3. kata umjetnik, slikar. Svaki mjesec organizira izložbu svojih slika. Treba mu tišina da dobije inspiraciju za nove slike. Zato se ljuti kad su dečki glasni u dvorištu. Na 4. katu živi bračni par Rudolf i Zlatka. Oni su umirovljenici, baš kao i teta Ljubica s 1. kata. U mladosti su radili kao prodavači. Imali su svoju trgovinu. Nemaju djece. Izgledaju sretni. Uvijek idu svugdje zajedno. U šetnju, u trgovinu, na putovanje. Imaju stari auto iz 1968. godine. Kažu da ga ne žele mijenjati iako je star. Teta Zlatka voli peći kolače. Kad prolazim po hodniku, osjetim miris njezinih svježih kolača.
teta Zlatka voli peći kolače, a teta Dragica s 5. kata, gdje živim i ja, voli kuhati specijalitete. Dragica živi sama, pa me često pozove na ručak. Vrlo rado kažem joj svaki put. Nikad ne odbijam. Teta obično kuha tjesteninu na talijanski način, meso u umaku od špinata i salatu od krastavaca i rajčice. Nakon njezinog ručka sam uvijek sita. Dragica i ja živimo na zadnjem katu, ali imamo susjede i iznad nas golubove. Te ptice žive ispod krova moje zgrade. Ne volim ih jer rade buku. Već u 5 ujutro se probude i rade zvukove. Koko, koko. To me probudi i više ne mogu spavati. The answers to the questions are: First, koje kućne ljubimce ima susjeda s 1. kata? Susjeda s 1. kata ima 2 kućna ljubimca, psa i mačku. Dakle, pas i mačka su njezini kućni ljubimci. Second, koliko djece imaju roditelji Kovačić s 2. kata? Roditelji Marija i Fran Kovačić imaju 3 sina ili 3 djece. Third, što je po zanimanju susjed s 3. kata? Susjed s 3. kata je umjetnik, slikar. Fourth, što su Rudolf i Zlatka, susjedi s 4. kata, radili prije mirovine? Prije mirovine Rudolf i Zlatka su bili prodavači. Imali su svoju trgovinu. Fifth, s kim pripovjedačica često ruča? Često ruča sa susjedom Dragicom s 5. kata. Sixth, zašto se pripovjedačica budi u 5 sati ujutro? Budi se u 5 sati ujutro jer golubovi
žive iznad njezinog stana i jako su glasni. How successful have you been? Write me in comments below and don't forget to subscribe, like and share. Thank you for watching.